Ako je taj prijedlog, imam svoje ostavi, to mi nam. Ređu prijatelju, ja nisam prepoznao da on je namjerovao to prijedlog. On meni zvuči previše imperativno. Znaš što kad je riječ o Slavka? Tko, kada, zašto, koliko, kom i tako da. To nije. Ja bih primijenio sasvim jedan drugi koncept na ovu istu prijedlog. Vodeći pri tome da ću da ovaj prijedlog rebalans i financijskog plana za narednu godinu ne predlaže gospodin Iveti Stavet, nego izvršni odbor, predlaže skupštinu. Mi smo taj isti izvršni odbor, zajedno sa predsjednikom izvršnog odbora, odnosno predsjednikom skupštine, izabrali sa nula glasova protiv, svi, ne da. Kako, treći već? Glasovi. Znači, dali smo im maksimalno povjerenje. Ovi ovakvim vašim predsjednikom, prosim se ja govorim, mi smo, mi demagirate rad cijelo to izvršnog odbora, znači riskirate maksimalno povjerenje pred ljudima. Ja nisam za to. Ja za to nisam. Ako je to tako, onda mi imamo gospodine veliki problem. Mi smo izabrali naše operativno tijelo saveza koje je maksimalno bira. I nadaju se da će donositi u interesu članica svi najbolje i najkvalitetnije odluke. Ponavljam, to mi nije tako. A nema više smisla da ovaj izvršni odbor koji saziv radi. Izvore izvrednih, izbrniš. Malo sam nemati, ja bih volio da se i drugi dodaju svoje mišljenje. Naravna stvar da je i tajnik saveza u ugovoru radnom odnosu, ima ugovoru radnom, ne odnosu da nije. Taj, te njegove poslove, govorimo ime, govorimo o radnom mjestu taj, da li se on zove glavni, to ne znam kako put, je nego definirao, opisao, utvrdio njegovu složenost i analitički procjenio, je rekao što je 100 novaca. To je netko to. Nije donio na lijepo oči, ja sam vjerovao da nije donio na lijepo oči. Znači mi ne baviramo i derogiramo i takvu jednu odluku i te ljude i dakle, ovo je sve hvala vrijedno, ali pogrešno je kod obiljeno. Ja sam se dvojio, krivo je krenuo, rekao sam odmah budno o usvajanju, nema vremena i razlogora, dvojio sam se da mene zaradio. Mislim sam da ću suzuđo nisam nikad u životu, nisam u većnik, ovaj, glasao sam protiv. Iz razloga koje sam. Uspoređivati odnos ili stanje nekog drugog subjekta, kao što je NK Duda, sportska zajednica grada Labina, sa savjezom Unuhine. Drugi su poslovi tako, mislim da ne primjeri. Mislim, moramo svi se koncentrirati na ovu našu skupštinu. Štiteći interese njezinih članova. A kako će vi štititi? Štitit ćemo ih najviše ako je smanjeno smanjivo. Da li se to može? Vjerojatno se neće. Ali moramo biti na kvalitetnu inicijativu, ne biti zločesti u svemu tome, i ostaviti vremena i tom izvršnom odboru koji on će nam i dobro da je jedno dobro. Ostaviti vremena, razvati te uljuđeno date prijedloge, a ne ovako. To se ne misli. Može neko to gospod prijatelj? Možeš nam dati repisu kako god. Ja ću prihvatiti. Šta je samo godinu drsko, a šta je to imperativno? I da li ja imam pravo reći da 330 tisuća kuna da budete zaposlenika u savjetu, u Lominog Medoslavu, da li imam to pravo? Ja sam, dozvoli, koji je drugo stvar. I u pravu ste, nije prava usporedna. Nije prava usporedna uspoređivati tajnika nogometnog kluba Jutla. Moje mišljenje, koja se može biti obrnuto, da tajnik nogometnog kluba više radi. Posebno tajnik zajednice sportova grada Labina, tri put više radi, a 3000 puta više to prinosi. I ja sam rekao, nije problem razreda, problem je nije problem. I nikad nisam bih, to je uvijek, malo, se im znači, prihvaćaš, za pokon, ali ko ti je svojim trenerima, to je koji plaći najviš. Koliko je plaćaš kilometar? Nula kuna, bravo. To je moj taj. Ovo je mislo, ja škrivam dok ne dođete. I da bi se to poslalo u njegovu izvješću. Možete to. Reći, zvoni, bit ću prvo izvješću. Ja sam
za njih shvatio kao direktan atak Novića sa tajnikom Saveza i kako si ga ti nazvao tehnički tajnik. Odnosno, što si dao naknadno, naknad ovaj prijedlog za rad oko dnevnog reda sa vezanom za gospodina Adama Radinića, to si retuširao. Ti si ga retuširao da njega skupština istog časa razreši svi njegovi mogućnosti. To je to nije to ali ovo je to. Ne, zato što sam predsjednik kluba, kažem otvoreno, zato što predsjednik nogometnog kluba Rudar i mislim da sam prije pravio, da sam podelja potpisao, ne bih potpisao govor generalnog pozornika, jer sam njeg prvi sedmog. Prosto, ne sam prije vlasti što mi je ovo želimo, kako je to istina? Pa, vi sve znate šta je bolje. Imao interes da zajedno sa MKI 1961 su zajedno sa mnom, zajedno sa Jadrano, da vedeš neke svoje interese. Oprosti, ako sam bio. Da li imaju Ja sam nemao pravo. Da se unos prihoda nasla na svoj račun vidi, može tražiti od Mirjana. Mislim da ne treba sad to sada raspravljati, ali ne dirati ljudi, to je moćni stav. Moje mišlje. Ja ovako u svoju klubu isto, nego svaki član dobije puno biznes, jer radi sebe. Ako je skupština godina na bilo ovako, ja prihvaćam, ja nema nikakve primjedbe i sumnje na to, kad bude imao, ja ću doći kod izvršnog odbora, jer treba staviti se prezidirati. Mislim da mi sad se trebamo tu ići u šerom, jer lepo. Ili ćemo ovako prihvatiti, ili ćemo dati na glasnje da se po kartice ulazi i ulazi izraz prihode i raspada, ustaviti ti godine. A te neke osobne razlice, to ostavim za neka druga, to ne trebamo. Thank you.